Ok, hoćemo se pribrati, ostati, evo, u Božji prisutnosti. Isus je prisutan ovdje u presvetom oltarskom sakramentu, u našim srcima. Upravo smo slavili Euharistiju i to je središte i vrhunac svega onoga što jesmo, za čim čeznemo. Božje kraljevstvo u nama i među nama. Evo, Isus nastavlja vršiti očevu volju, plan da nas spasi do kraja i evo, o nama ovisi u našoj vjeri da primimo sve te milosti i blagoslove. Evo, poslušat ćemo jedan evanđelski odlomak o ozdravljenju, neka nam to bude jedan evo, poticaj da se i mi otvorimo za konkretno djelovanje Božje milosti u našem životu. Isus i danas nastavlja evo, liječiti, ozdravljati, spašavati. Korjenito ozdravljenje i spasenje evo svi pozvani prihvatiti i živjeti. Pitanje je, evo, nakon toga kad iskusimo to spasenje, oslobođenje, kako i na koji način se koristimo tim darovima i milostima. Evo, Bog, čuli smo u onom Ivanovom odlomku, pita i mene i tebe, hoćeš li ozdraviti? Ozdravljenje se itekako bitno povezuje i sa spasenjem. Gotovo redovito u Evanđelju se ta milost, to pitanje postavlja, hoćeš li da budeš sretan, blagoslovljen, spašen u svim pogledima? Znači, salute, salveca, znači nositi evo svu blagodat Božje žrtve uskrsnuća, konkretno u tvome životu. Isus ti daruje taj blagoslov. Evo, poslušajmo Božju riječ. Ušavši u kuću Petrovu, Isus ugleda njegovu punicu koja ležaše u ognjici. Dotače joj se ruke i pusti je ognjica. Ona ustade i posluživaše mu, a uvečer mu donješe mnoge opsjednute. On izagna duhove riječju i sve bolesnike ozdravi, da se ispuni što je rečeno po Izaiji proroku. On slabosti naše uze i boli ponese. Riječ Gospodnja. Dignite, molim vas, sada ruke svi vi koji imate punicu. Punicu ne robiti. Imaš punicu? Da vidim. Ne vidim ruke. Aha, dobro. Tašću. Ok, tašću. Kime ste tašću? Dobro. Jer ako su vaše tašće bole, želite da ozdrave, ali ne. Vi koji imate punicu, želite li stvarno da vaše punice ozdrave ili ne? Ja, ok, bravo, super. Ne, kaže, znate zašto je Petar zatajio Isusa? Zato što mu je ozdravio punicu, ne? Evo, Isus ugleda punicu, ovo ugleda, Isus ugleda, ovo je prelijepo i moćno, Isus gleda, Isus te vidi, Isus usmjeruje svoj pogled, evo, prema tebi, prema svakome od nas, evo, Isus vidi. Iz njegov pogled, evo, nas otvara za sve nove stvarnosti. Iz njegova pogleda, onda, ovaj, mi učimo živjeti. Vjerujete da mi nikad ne možemo sebe prihvatiti dok se ne približimo Isusovim zjenama, Isusovim očima. Imamo toliko kompleksa unutra i mučimo se, uvijek smo usmjereni prema sebi. Kad se približimo Isusu, onda u njegovim zjenama vidimo koliko nas ljubi i ta Isusova ljubav je nama ključ da počnemo sebe ljubiti, cijeniti i na taj način se događa evo ozdravljenje, oslobođenje i duboko iscijeljenje. Evo, Isus ugleda punicu, vidite, ona je bila isto uzeta, ležala je, nepomična je bila, nije mogla ništa raditi, vidite. Jednostavno je bila ovisna o drugima i trebala je drugu pomoć, evo, od nekoga, ležati je jako težak izraz u Svetomu pismu i ono obuhvaća različite razine našeg života. Sjetimo se onoga uzetoga koji je ležao, uzeti je bio, nije mogao ništa svojim udovima. Evo, tako i punica,
Petrova ležala, jednostavno u nama puno toga leži, zavezano je, ne može se osloboditi, evo ne možemo djelovati. Isus nam pristupa i želi nas osloboditi, iscijeliti. I on dolazi, evo, u kuću Petrovu i on ugleda, evo, u ognjici. Znači da je gorjela, imala je puno toga što je negdje zaustavljalo u tom normalnom disanju i kreativnosti. Dotače joj se ruke i pusti ognjica. Vidite, ruku. Mogu je dotaknuti, inače, znate, glava koja gori, glavu. Ne, on, Isus je sada ruku. I to je jako važno i znakovito, ne? Baš ruku je uhvatio. Evo, Isus, sjetimo se Michelangelo, kako je prikazao stvaranje čovjeka, muškarca, rukom. Isus hoće dotik, hoće nešto što povezuje, ne? Uvijek traži to, ne? Evo i ruku. I pusti ognjica. Ona ustade i posluživaše. Vidite, ovo je premoćno. Evo, kad ti Isus učini jednu milost, ozdravite, evo, što hoćeš onda ti sa zdravljem? Kako onda ti postupaš sa svojim zdravljem? Na koji način ga trošiš, recimo, živiš? Mnogi ljudi, evo, jednostavno okrenu onda leđa Isusu, ljudima, i ne žive više, ne poslužuju. Najdublji, evo, korijen našega ostvarenja je da služimo, ali ne u onom služinačkom smislu kako mi u mentalitetu ovoga svijeta razumijemo. Služiti znači prepoznati najdublje i najveće poslanje. Ti imaš smisao, ti si potreba nekome, tebe drugi trebaju i ti vidiš potrebu, ne? Vidite, ljubav se prilagođava svakomu i svačemu. Kao vodu kad razlijete i ona ide i traži put, ne? Tako je Božja ljubav. Tako je čovjek koji je uskrsnuo, koji je izišao iz kreveta. I on se prilagođuje, on nikad ne osuđuje i ne želi mijenjati na svoj način svijet. Nego voda natapa i mijenja. I raste oaza, ne? Vidite, posluživaše me i ona se stavlja u akciju. Vidite, evanđelist poslije ovoga, kada je ona osposobljena bila za život, za suradnju s drugima, vidite, ruka. Ona rukom onda počela posluživati, biti kreativna, djelotvorna. Onda evanđelist objavljuje velike tajne. On, a uvečer mu donješe mnoge opsjednute, vidite ovo. Teror tih demona koji opsjedaju čovjeka, jedne te iste misli. Znate, to često puta o tome govorim. Jedan mladić ima 27 godina, neprestano misli da su mu ruke prljave i stalno mora prati njegove fiksacije 24 sata. Mora stalno prati, mora sve nečisto u njegovoj kući. I teror živi u tome. Njegova majka izluđuje s njim i svi skupa. On jednostavno nema mira. Vidite, opsjednuće. Jedan čovjek misli na novac, jedan na seks, jedan na auta, ne znam što. I čovjek neprestano misli na to. Nema slobodu, ne? Vidite koje sve razine Isus i večeras i meni i tebi želi doticati, ozdravljati. Nema opsjednuća. Isus je došao donijeti slobodu na mnogim razinama. Da te odveže, da ne ležiš, da ne budeš prikovan, ne? On izagna duhove riječju. Vidite kako lijepo je evanđelje. Riječju. Riječ je duh. Kada čitamo Božju riječ i mi primamo to i mi se oslobađamo. Vidite ono veliko od svetog Ivana evanđelista. Kaže, vi ste već očišćeni po riječi koju sam vam zborio. Znači, oslobađa naše nečistoće. Nečistoća znači u velikoj širini pojma. Ne? Puno toga. Misli, osjećaji. Puno toga što te zatvara, nered u mislima i tako, ne? Duhove riječi. I sve bolesnike ozdravlja, vidite, sve. Isus svima daruje. Ne ovisi o Isusu, nego o nama. Da li ja otvaram, da li ja želim? On pita, hoćeš li? I ako kažeš danas hoću, on će u tebi činiti to. I vidjet ćeš. Kod Isusa nema nesigurnosti, nema nevjernosti. On je vjera i on ozdravlja sve. Samo mi trebamo vidjeti gdje smo mi najpotrebniji toga ozdravljenja.
da li u našim mislima, da li u našim osjećajima, da li u duhu, da li na tjelesnoj razini, da li na financijskoj razini, da li u međuodnosima, vidjet ćeš kako će ti Gospodin darovati večeras. Ako si otvoren, pitati hoćeš li pozdraviti. I ti mu odgovori. I onda ćeš vidjeti slavu Božju. Da se ispuni što je rečeno po Izaji proroku, ovu tajnu veliku naše vjere. On slabosti naše uze i boli ponese. Zapamtite se ovu rečenicu. On slabosti naše uze i boli ponese. Sve je uzeo Isus. Drama našeg života je da se mi zaljubimo u našu patnju i bol. To je naša drama, to je naše zlo. To je naša slabost. Zaljubimo se i mi želimo. Zamislite sad punicu Petrovu. Ja sam bolesna i dođite svi me ljubite, služite mi, vrtite se oko mene i gotovo. Jer ja sam najvažnija, ne? Ili punica? Da ne progovori, ne? Mi tako u našim uzetostima uma i stavovima se ponašamo. Dođite, ljubite me, dođite, služite mi. I ako hoćete, na najdubljoj razini mi smo uzeli prijestolje Božje i mi dirigiramo svime, ne? Ovo je najdublja naša bolest. Međutim, Isus nam objavljuje tajnu. On je naše bolesti uzeo i ti si spašen. Počni disati. Primi slavu Božju, primi moć Božju i budi kreativan. Evo ruka, no? I onda počinje novi život. A onda sve počinje se mijenjati u tvome životu. Um počinje ti se odmarati. Možeš za koliko osobi danas ne mogu spavati? Ne mogu spavati. Kaže, pater, samo da zaspiš. Dobro, i kad zaspiš, šta ćeš to onda? Zamisli da si umoran, ne? Jedna osoba, cure, ne? Zazivali duhove, ne? Zazivali duhove. A sve je bilo okej do tada, ne? Znati želja, tako želi komunicirati sa velikim pokojnicima, glazbenicima, umjetnicima, ne znam koga, ne? I mislili da će doći taj duh, ne? A zapravo dođe demon, samo u tom obliku. Jer je on obmana, jer je on lažac. I ta cura, te večeri, kad su oni zazivali duhove, odmah je usnila san te noći. Ali onda se taj san ponavljao mjesecima. Kako je sjedila na jednom stolcu, nije? I odjednom propada u dubine, u bezdan. I ona urla, svaku večer urla, jer izgubila temelja. I svaku večer u toj panici se ona budi. Vidite kad se dotakne neka stvarnost, ne? Kad se izgubi taj temelj, ne? Evo, ne smijemo dirati u neke stvari. Moramo naučiti zakonitosti života. Isus je te zakonitosti nama dao da vidimo. Zakonitost istine i ljubavi. Vidite, ona, i gotovo, ne? I ona je izgubila mir, izgubila slobodu. I naravno da ona hoće zaspati, ne? I želi zaspati. Ko može odmarati? Samo mi recite. Zašto je odmor? Zašto služi odmor? Znači, od umora, čovjek koji se umorio radeći, on može spavati, ne? Odmarati. A mnogi danas uzimaju tablete da zaspu, ali ti ljudi ne odmaraju. Naše biće cjelovito mora biti, ne? Duh, duša i tijelo. I Gospodin uzeo naše bolesti i boli. Sve uzima. Isus je, recimo, magnet koji iscrpi iz tebe, evo, sve te muke. Otvorimo se i dajmo to. Vidite, punica je odmah ustala i posluživala. Ne? Isus će sigurno tebe pozvati na bilo što u životu i tako se ti ostvaruješ. Vidit ćeš koje je tvoje zvanje. Koje je tvoje poslanje i gdje možeš 100%, 150% dati, ne? I biti uspješan i biti zadovoljan, ne? Vidite, puno toga se događalo i kod Božjih miljenika. Mislim su da je jedan plan, a zapravo je drugi. Kad mi imamo iznutra, evo tu otvorenost. Evo sada ćete pristupati kako inače pristupate ovoj molitvi, odnosno za svetu pričest. Molim vas, poštivajte ove poslužitelje. Evo tu ćemo biti na raspolaganju pater Franjo i ja i molit ćemo za vas. Budimo, evo, jedno srce, jedna duša, Krist je Gospodin ovdje i djeluje u cijeloj crkvi. Evo, i kada pristupate, primate, evo, Boži blagoslov. Nas dvojica ćemo vas pomazivati blagoslovljenim uljem i to ulje djeluje u snazi naše vjere, eko. I onda dopustimo to ulje pomazanja da ubuzima, evo, naše tijelo, ali kroz molitvu i naš duh i neka nastavi, evo, činiti u nama, evo, Bog svoje spasenje.